ima prezime i funkcija, kako ćemo vas popisati? Kristijan Tomašek, zapovjednik postaje, vatrogasni postaje centra. Zapovjedniče, što se ovdje dogodilo? Znači, dobili smo dojavu o spašavanju osobe u Gundulićevoj ulici. Na dolasku na mjesto intervencije primijetili smo da je nastala panika između radnika, da se stvarno nešto dogodilo. Kad smo došli ovoga, na samo mjesto ovoga nesretnog događaja, primijetili smo gdje to je kao neki svjetarnik unutra zgrade koji je promjera negdje 3x5 metara i tu je osoba propala kroz sa te neke skele i pala na neku dubinu 5-6 metara. Kako ste ju izvukli? Znači, mi smo mobilizirali na naše ovoga nosilo i onda smo ovoga dobro ju povezali i preko ljeste sastavljače smo ovoga vršili spašavanje, u biti podizanje osobe na prvi kat. Kakve su ozljede? Je li bio pri svijesti gospodin? Znači, gospodin je bio cijelo vrijeme pri svijesti, komunicirao je s nama, što je jako dobro i mislim, nadam se će biti sve okej. Okay. Možete li uopće pretpostaviti što se dogodilo i na koji način je uopće došlo do pada? Pa sad sam uzrok pada, ne bi ulazio u tematiku, sad gradilišta su svakdje po gradu i sad, nažalost, ako zaočekivajte da se ponekad takve stvari dogodi. S obzirom da je evo grad u gradilištima, kao što ste i sami rekli, imate li povećan broj ovakvih intervencija i koliko često se to dešava u zadnje vrijeme? Pa u zadnje vrijeme nesreće na radu na gradilištima su porasta i povećan je broj intervencija i to da. Koliko u Zagrebu, recimo u mjesec dana, evo ako sporedite s prošlom godinom? Pa imali su već 10 spašavanja na gradilištima. I većinom se uvijek radi o padu s neke visine ili dolaze na neki drugi komplikacija, što ste sve do sada to imali? Pa ima raznih ovoga nesreća, sad znalo je biti i propadanja padova, znalo je biti ovoga urušavanja nekih zidova i stropova na osobe. Uglavnom je ovoga vezano za gradilište. Rekli ste da su radnici bili oko radnika koji je pao u tom trenutku, jesu li pokušali pružiti pomoć, je li on tada u tom trenutku bio sam? Nije bio sam, pre njega su bile još par radnika koji su bili iz njega, ali nisu mogli ništa praviti, jer to kažem, odbijenio 6 metara, su baš trebala ta naša specijalna oprema i tehnika da bi se ovdje zgrupala. Koliko je bilo vatrogasca na intervenciji? Znači, bilo je 4 vatrogasna vozila, od toga 16 vatrogasaca. Puno vam hvala.